Pa, kao što sam rekao, cjelokupni plan ću najaviti sredinom travnja, ali već sada mogu reći ono što će vas zanimati, a prije svega građane. Vjerujem da ubrzavanjem trenutnih procesa, već započetih procesa, ćemo uspjeti do kraja ljeta pokrenuti više stotina gradilišta, govorim o onome što građane najviše zanima, a to je konstrukcijska obnova i izgradnja zamjenskih objekata. Znači, više stotina gradilišta. Govorim za područje Zagreba i Banovine. Kako to mislite, kada se zna, da je trenutno u projektiranju svega 30 zapravo objekata, a čuli smo probleme sa pronalaženjem građevina za ovu prvu kuću koja je trebala, koja već ima papirologiju i odluku o obnovi, niko se nije javio na natječaj za izvođenje radova. Mi znamo da ide sezona kada građevinci sela na Jadra, znači na temelju čega možete tako nešto obećati? Pa, hvala vam na ovo pitanju, izvrsno pitanje. Upravo taj natječaj, taj jedan konkretni, tu bih sad odgovorio na dvije različite teme. Što se tiče interesa građevinara, on je trenutno dobar. Mi na većini, velikoj većini natječaja imamo više ponuda i po 10 ponuda. Ovo je jedan pojedinačni koji vi spominjete i na tom natječaju nismo imali ponudu, niti jednu ponudu, nije bilo interesa. Upravo dio mog rada na koordinacijskom sastanku ovaj tjedan, odnosno prošli tjedan, ispričavam se, smo detektirali taj problem, predložili određeno konkretno malo rješenje, pričekajmo rezultate ponovljenog natječaja. Ja vjerujem da će se na tom primjeru vidjeti upravo moj doprinos konstantne koordinacije, konstantnog rada sa svim uključenima, i da će biti interesa već na ponovljenom tom natječaju.